Inače, odakle ste? Iz Donjeg Rahića. Iz? Donji Rahić. Recite mi, koliko dugo živite ovdje? Ovdje sam već 20 godina. I kako je živjeti ovdje? Pa dobro. Dobro je. Kad je ima bolje. Inače, koliko često imate ovakve fešte ovdje u vašem mjestu? Dva puta godišnje. I stalno ste tu? Svaki put. Ja. Možda nekoga pozdraviti? Pa imam svoju obitelj, prijatelje, svi koji me poznaju. Donji Rahić, ekstra. Evo, upoznat ćemo i ovog gospodina. Hoćete nam se vi predstaviti? Ja sam Marko Josić iz Donjeg Rahića, ovdje radim u Atnagu. Koliko ste vi dugo u Atanu? 43 godine. Pa, znači, poprilično dugo. Dobro je. I htio bi pozdraviti čitavu našu Bosnu i Hercegovinu, posebno Donji Rahić i sve ljude dobre volje. Inače, ove fešte i vam pašu. Je vam lijepo na ovakvim feštama? Pa ja sam često na tim feštama, uvijek bude dobro. Draga moja gospođo, večeras ste svi s vama govoriti šta je s ovim ženama u Atanu? Pa vjerovatno, možda im je zabranjeno. Jer ima puno muževa, ljubomornije, pa ne dozvole. Da. Ali pošto moj nije muž ljubomoran, ja želim pozdraviti cijelu Bosnu i Hercegovinu, posebno Posavinu. I svu moju braću, moje sestre i sve one koji me poznaju. Sve im želim najbolje i puno pozdrava. Također i vama hvala da ste došli i dođite nam i opet. Hvala vam, hoćemo. Evo da čujemo i ovu gospođu. Kako je vama večeras ovdje? Odavde iz Bosanske Bijele. Pa ja iz Bosanske Bijele želim da pozdravim sve svoje Bijeljane koji me poznaju i želim sve najbolje i da me tako eto vide sad makar na Posavskom Posijelu, ako me ovako ne vide. I puno vam hvala, sve vam najbolje želim. Hvala vama, uživajte, mi idemo dalje. Jedna za mene, druga za sve, a ja se bojim se, sve me bojim se. To što je moje sigurno je, što nije moje još bolje je, a ti pitaš me
tada sanjao nas dvoje. Gdje je sad, gdje je sad, gdje je sad, gdje je sad? Pitao sam prolaznike plave oči gdje su, glavu razumio sam za njenu adresu. Dvoje su prolazile, ali ni rada, pasit će me ko mi kaže gdje je ona sada. Dvoje su prolazile, ali ni rada, pasit će me ko mi kaže gdje je ona sada. Kako je mogla da ode od mene, danima sam gledao u prozor.